poštovani gledatelji i gledateljice, dobra vam večer. Dobro večer. Dobrodošli na svečano otvaranje Europskih sveučilišnih igara 2016. A one se ove godine održavaju u Rijeci i Zagrebu, stoga vam vas mi pozdravljamo s atletskog stadiona Športsko-rekreacijskog centra Mladosti u Zagrebu. Europske sveučilišne igre počele su još jučer, trajaće do 25. ovoga mjeseca. Okupile su gotovo 5.500 sportaša i sportašica iz cijele Europe. Točnije iz 41 europske države. Oni će se natjecati u 23 sporta, a po prvi puta na natjecanju će sudjelovati u isto vrijeme i studenti s invaliditetom i to u dvije sportske discipline. Organizatori su se pohvalili i kažu da je ovo najveći sportski događaj u novijoj hrvatskoj povijesti. On je osim ovih 5.500 studenata okupio i otprilike ili nešto više od 2.000 volontera. Večeras ćemo ovdje na Mladosti u Zagrebu vidjeti i maskotu Hrkija, vidjet ćemo jednog Guinnessovog rekordera, vidjet ćemo brojne sportske legende, a cijela ova priča u Zagrebu i Rijeci održava se pod geslom Srce vjeruje, um ostvaruje. Siguran sam da ćete provesti sljedećih otprilike 2 sata s nama na svečanom otvaranju ovih europskih sveučilišnih igara, a i da ćete čuti brojne glasove s Hrvatske radiotelevizije, neke ćete i vidjeti na glavnoj pozornici, neke ćete vidjeti na terenu koji će razgovarati sa zanimljivim sudionicima, a neke ćete samo čuti kao što ćete čuti moju dragu kolegicu koju ste čuli malo prije, mladu damu Jelenu Pajić. Čuli ste i glas već od ovoga početka mojeg divnog kolege i drago mi je što je večeras ovdje sa mnom, Mirko Fodor. Nadamo se da ćete ostati uz ovaj prijenos na drugom programu Hrvatske televizije i uživati u ovom divnom programu koji je pripremio Krešimir Dolenčić. Puno toga lijepoga će se ovdje i zanimljivoga događati. Upoznat ćete i mlade studentice i studente koji će nam prodefilirati na atletskoj stazi ovdje na Mladosti. I ja vjerujem odabrati one favorite koje ćete moći gledati sljedećih pa otprilike 10-12 dana na ovome natjecanju koje se održava sve do 25. srpnja gdje očekujemo onda i svečano zatvaranje u Rijeci. Inače na igrama će biti zastupljeno 16 hrvatskih sveučilišta i veleučilišta od Zagreba, Rijeke, Vukovara, Splita, Osijeka, Dubrovnika, Pule, Virovitice i Karlovca. Mi smo počeli s odbrojavanjem, dakle malo se odmorite od nas i uživajte u programu koji slijedi. Strong and so alive, I can run and I can fly so high and chase the birds up to the sky. I can do it, at least I can try. I can write a song. Somewhere
children of our own. Planet Earth, still our own. Dragi sportaši, dragi studenti, svi vi koji ste to već bili, ali naravno i svi vi koji ćete to tek postati. Dobra vam večer i dobrodošli na otvaranje Europskih sveučilišnih igara 2016. Dobrodošli u Zagreb i dobrodošli u Rijeku. Dear friends, athletes, students, those who are yet to become students, welcome to the grand opening of the third European University Games 2016. Welcome to Rijeka, welcome to Zagreb! Nakon Kordobe i Rotterdama, ovogodišnje treće izdanje igara bit će najveći multisportski događaj u području sveučilišnih sportova u Europi. After Cordoba and Rotterdam, this year's edition of the Games will be the greatest multi-sport event in all of Europe. Is it enough? Jel to nije dosta? Ajmo Zagreb, još jedan put svi zajedno! 3, 4, 7! Pozdrav svima vama, poštovane gledateljice i gledatelji. Dobrodošli na druženje u studente iz 41 evropske zemlje koji će se natjecati u 23 sportske discipline. Pritom će se okupiti sa 400 sveučilišta. K tome dovesti ovdje 800 sveučilišnih timova koji će odmjeriti snage i sve zajedno sa svima nama ovdje, ali i u Rijeci okupiti 5800 vrhunskih sportaša na fakultetima i sveučilištima. Europske sveučilišne igre 2016. bit će najveći sportski događaj u povijesti Republike Hrvatske. Ovo zaslužuje ogroman pljesak. Sve ove brojke, najveći sportski događaj. Students from as many as 41 European countries, coming from more than 400 universities, with more than 800 university teams, will compete in 23 sports disciplines. This brings us to a total of 5,800 participants, making the European Universities Games 2016 the largest sporting event in the history of the Republic of Croatia. Vrata su otvorena. Neka priča započne. Ladies and gentlemen, the door is open. Let the story begin. I priča će započeti. Započeli su Iva Šulentić i Frano Ridjan na hrvatskom i engleskom. Uživajte u programu koji je pripremljen i ostanite uz drugi program Hrvatske televizije.
vrlo efektan i snažan početak ovih europskih sveučilišnih igara 2016. koji povezuju Zagreb i Rijeku. Moram ti priznati da čovjek se malo naježio ovo kad je slušao se. Vratilo me u film Indiana Jones, samo je falo Kali Ma i da smo u nekoj pećini. No, ovo je povezivanje prošlosti, sadašnjosti i pogled prema budućnosti, a studenti zapravo jesu zalog za budućnost. Ovo je povezivanje i dva velika, lijepa hrvatska grada, Zagreba i Rijeke. Lagano već možete vidjeti kako nam se na ovom stadionu u Zagrebu na Mladosti pridružuju i zvončari, ili da budem potpuno sigurna. Zametske maškare i zvončari, točno, dakle što zameta. Točno. Ne znam jesu iz gornjeg i donjeg, može i centar za. Prije nego što Rijeka naime postane europska prijestolnica kulture 2020. godine, već ove godine bit će kraljica sveučilišnog sporta. Tako pozdravljamo Rijeku i njezine zvončare, najpoznatiju povorku karnevalske magije u Hrvatskoj, one koji obično u jedno specifično i posebno doba godine pokušavaju otjerati zle duhove i nekako donijeti dobre vibracije. Odabrali su, čini mi se, ovoga puta ipak krivo doba godine, jer ako je nama vruće ovdje, a temperatura i vlaga je pristojna u Zagrebu, onda je njima pod ovim što imaju onako ugodno, mogu slobodno reći. Dakle, zvončari sa zameta iz Rijeke predstavljaju grad, suorganizator ovih igara sveučilišaraca iz Europe. Možemo se osvrnuti i na ono što smo vidjeli nešto ranije, riječ je o himni cijele ove priče, o prekrasnoj pjesmi koju je otpjevao Damir Kedžo, a koju su napisali Nikša Bratoš i Bruno Kovačević, himna As Long As Heart Believes. A tu smo čuli i Drum Ti Dum, jedan ovako zanimljiv glazbenu kombinaciju, Zack Bank, Mata Meštovića, bubnjari, pa onda didgeridoo, jedan tradicionalni hrvatski instrument koji su donijeli Hrvati iz Australije, povratnici. Ma on je sigurno je nastao na neki način, dalo bi se povezati neke korijene Hrvatske i didgeridoo-a, ja se kladim. Tako je, i to je odlično odsvirao i svirat će tijekom večeri Dubravko Lapajne, prvak hrvatskog didgeridoo izričaja. Ne smijemo zaboraviti ni plesače i plesačice, plesni centar Tala također uveseljava i u ovu večerašnju svečanost, a koreografiju potpisuju Larisa Lipovac i Tamara Turić. U vašem fokusu bili su mladi plesači i zametski zvončari iz Rijeke, a sad idemo do našeg posebnog izaslanika na tramnotom dijelu stadiona Mladosti. Kolega Robert Jelečević iz sportske redakcije Hrvatske televizije. Pazi, inače je on pristojno visok kao mladi gospodin, ali nalazi se u društvu dvojce gdje izgleda kao da je iz Snjeguljice i sedam patuljaka. Roberte, dobro večer. Dobro večer, upravo tako. Sa mnom su dva vrlo zanimljiva gosta, dva vaterpolista, osvajači olimpijskih zlata, ali u tim svojim vrhunskim sportskim karijerama nisu zanemarili svoje obrazovanje. Pokraj mene su diplomirani pravnik i magistar kineziologije Tomislav Paškvalin i Dubravko Šimec. Evo, daćemo prednost iskusnijem. Tomislave, svi se sjećamo 1987. univerzijade. Vi ste tamo nastupili. Prenesite nam malo sjećanja. Posjeća li vas sve ovo danas što se događa u Zagrebu? Da, vratilo me to u 87. godinu renesanse zagrebačkog sporta. Tada smo konačno dobili pravu kvalitetnu sportsku infrastrukturu. Ono što je Zagrebu falilo, evo i danas, je na jednom od tih objekata je ova velika, velika sportska manifestacija, sveučilišna manifestacija, i stvarno sam ponosan i drago mi je što je to Zagreb i Rijeka preuzeli takvu jednu odgovornu ulogu. Dubravko, 1987. za vas osobno budi neka loša sjećanja, zašto? Da, ja sam 87. povredio nogu, odnosno slomio sam sločni zglob i nisam učestvovao na univerzijadi u svom gradu. Plakao sam mjesecima, ali to se nekako vratilo u mojoj karijeri sljedećih godina. Izbornik te reprezentacije bio je Ratko Rudić, nije bilo popusta? Ne, kod Ratka nikad nije bilo popusta, on je rekao pripreme počnu tada, ja sam još uvijek imao gips na nogama, ali je
ono što je Zagreb tada napravio, Zagreb radi danas. Ne samo Zagreb, nego i Hrvatska. Gostoprimstvo Hrvata je poznato svima. Zagreb i Rijeka će sasvim sigurno biti prekrasni domaćini, a ova večerašnja priredba otvaranja će svim ovim sportašima, studentima ostati dugo, dugo pamćeni, kao što je meni ostala, recimo, Atena 2004. godine. Tomislav, obnašali ste dužnost pomoćnika znanosti, obrazovanja i sporta. Imate dobar uvid. Ima li prostora za napredak za sport u visokoškolskom obrazovanju? Pa naravno da ima prostora, uvijek ima prostora za razvoj sporta, a između u samom razvoju sporta i sveučilišnog sporta. To držim jednom vrlo bitnom pričom, jer imamo dosta dobro razvijen i vrhunski sport, školski, naravno da tu treba uložiti malo vremena, truda i da priča oko tog sveučilišnog sporta uđe u strategiju hrvatskog sporta koja je bitna. Dobro, ovo je sjajna promocija za Zagreb i Hrvatsku. Da, za Zagreb i Rijeku, to su gradovi sporta. Puno su učinili i gradonačelnici grada Zagreba i Rijeke i veliko im hvala na tome. Još jedan put ćemo pokazati lijepu sliku u Europi i svijetu šta znači hrvatski sport. Mi znamo šta znači nama. Želim stvarno iskreno uspjeh i sreću svim našim sportašima i organizatorima da uživaju u lijepoj našoj. Hvala vam obojici, evo toliko za ovo prvo javljanje. Hvala Robertu, hvala njegovim gostima, gospodinu Paškolinu, gospodinu Šimencu. Čuli smo puno lijepih riječi i vjerujem da ove europske sveučilišne igre koje se događaju u Zagrebu i Rijeci nisu tu samo zbog natjecanja, nego su tu kako bi povezali studente i studentice, kako bi oni stekli neke nove prijatelje, kako bi ostvarili nove kontakte, ali kako bi se možda i na taj način povezali pa možda studirali jedan dio studije i negdje drugdje, neki došli i u Hrvatsku. Mirko, ostao si zapanjen plesačima, pa, priznaj. Ne, tražim gdje su se zvončari izgubili. No dobro, sve dok srce vjeruje, um postiže rezultate, to je i slogan ovih igara. Možda bi bilo zgodno da i kažemo nešto što će se događati ovih nekoliko dana u Rijeci i u Zagrebu. Ako mislite da je ovo univerzijada, mnogi to onako kolokvijalno zovu mala univerzijada ili druga univerzijada, e sad, nije baš sve tako, naime, na univerzijadi studenti i natjecatelji nastupaju za svoje matične zemlje, ma gdje god studirali, no ovdje je drugačiji slučaj. Da, ovdje ako imamo jednog Hrvata ili Hrvaticu koji recimo studira na sveučilištu u Erevanu, u Armeniji, onda on neće nastupati pod hrvatskom zastavom, nego pod armenskom zastavom, odnosno prezentirat će i nastupat će svoje sveučilište. Dakle, za ovoga puta armensko sveučilište. Armensko sveučilište, tako je. Naravno da ćemo zato sve sportaše i sportašice posebno pozdraviti u jednom velikom defileu, odnosno u jednoj velikoj povorci koja će vrlo brzo krenuti. Oni će se svi okupiti u središnjem dijelu ove pozornice i pozdraviti vas sve koji ste na stadionu, ali i koji ste uz program Hrvatske televizije. Plesači su se popeli na piramidu. To će reći. Tako, to je se reklo. Gong je označio i kraj ove koreografije. Zaključe nam se sportaši koji dolaze iz 41 europske zemlje. Ovićim terenom proći Europa u malome, ujedinjena sportskim duhom i željom za igrom koja nikada ne prestaje i koja ne poznaje granice. Ovoga puta stvarno neće poznavati granice, kao što smo rekli, dakle, nastupaju za sveučilišta u kojima studiraju, stoga ići će i pod njihovim zastavama. I natjecat će se u raznim sportovima, reci Jelena, nekoliko sportova koje pa tebe evo, zanimaju. Recimo, futsal, mali nogomet prvi, nogomet, tenis, stolni tenis, odbojka, košarka, badminton, što tebe zanima? Ima odbojka na pjesku, veslanje, ragbi 7, košarka 3x3, sportsko pjenjanje, judo, karate, tekvando, te pravi studentski sportovi, a to su bridge, šah,
i golf. Ja sam odličan u mini golfu. Ne znam jesmo li spomenuli rukomet, ali i rukometa će biti ovdje. Sve u svemu u kategoriji, treba reći, demonstrativnih sportova, tu su plivanje i vaterpolo, a prvi puta, ono što si i ti rekao i spomenuo na početku, na ovim europskim sveučilišnim igrama, natjecat će se i studenti sa motornim teškoćama. Ali neustrašeni sportskim duhom, moram to reći. I to 18 ekipa u paraplivanju, te 5 ekipa u parastolome tenisu. Ne znam što je sa parama, ali znam da je kišica u Zagrebu lagano počela rominjati. Vjerujem da to neće utjecati na cijelu ovu ceremoniju, jer upravo bi za koji tren trebao započeti i svečani defile sa zemljama, odnosno studentima koji studiraju u 41. europskoj zemlji. Inače, ove igre održavaju se u razmaku od 2 godine. Prve igre su održane 2012. u Kordobi, dakle u Španjolskoj, druge su održane prije 2 godine u Rotterdamu u Nizozemskoj, i Hrvatska je treća. Treća za 2 godine u Coimbri, starom, prekrasnom portugalskom gradu. Moram priznati da sam bio i fascinantan je grad Coimbra, prepun povijesti, kao ostalom i cijeli Portugal. No dobro, prije 2018. Osim u nogometu, to nisam s njima baš dobro. Dobro, nogomet je prilično teška tema za razgovor u ovim trenucima. No prije nego što odemo do 2018. do tog Portugala, do Coimbre, ostaćemo i zadržati se ovdje u Hrvatskoj, u Zagrebu i u Rijeci, naravno, ako govorimo o europskim sveučilišnim igrama, budući da su tek na početku, jučer su počela natjecanja, trajit će do 25. ovoga mjeseca, a u ovom trenutku sprema nam se i povorka. Povorka predložena nositeljem zastave, to su naše prekrasne zagrebačke mažoretkinje, također vrsne sportašice, više struke europske, a vjerujem i svjetske prvakinje u mažoret sportovima i plesu, pa onda jedan zanimljivi svemirac i onda sportaši iz pojedine zemlje, budući da idemo po redu abecedom, evo nam i prve koju smo posredno malo prije spomenuli. Armenija, iz glavnog grada, iz Erevana, dolaze nam studenti Armenskog državnog sveučilišta koji će se natjecati u futsalu, dakle malom nogometu, i šahu, koji je u armenskim redovima imao čuvene olimpijske, svjetske i europske prvake. E sad, za Garija Kasparova se dosta ovoga prijepora javlja, je li on Armenac, Rus ili što li, ali evo, i Armenci kažu što.